ratni brod je prije voliti jebote, znaš. Neka puno voliti je uko. Sad se pitaš, čekaj, kako je to meč? Da, da. Kaže, je li to tek stavi to? Zagrijali su se malo, kreću upravo. Od prilike kad bi to moglo biti? Za jedno 40 minuta najzad u sat, a da bi prije trebalo biti. Što znači, ovo kada bude gotovo pravi domaći, jel? Pravi domaći. Jel ide mlijekom unutra? Ide. Znači, stavlja se mlijeko negdje na pola, jel? Ili 2/3, a? Pa više na pola. Kad više ono već počnu pjeniti lagano i to. Pa, jel ide? Ide. Ostao si sama. Evo, stižu. Skužiš što snije. Svinjo moja, tugo moja, ja imam samo jednu strast, debele svinje i svinjsku mast. I otkada ja postojim, debele pajceke gojim. Kakvi su osjećaji dok miješate ove slavonske? Draga djevojko, mogu ti reći da je ovo najbliže erotskom doživljaju. Vjeruj mi. Spomenuli ste ovaj događaj, kakva olimpijada i nastavlja. Ništa. Apsolutno, nakon festivala slanine i čvaraka u Slavonskom Brodu ne postoji više niti jedna manifestacija na kojoj bi ja želio biti, osim ove. Spomenuli ste za početak svinju, sve kreće od svinje. Znalački miješa. Bilo to ono, vrati Slavonci, to već imate više sliče. Točno, slažem se s vama, svinja je apsolutno za mene glava, kralj životinja. A budući da nemam niti namjeru ići u Etiopiju i jesti čvarke od lava, ostaću u Hrvatskoj i evo, jest svinju, najdivniju životinju na svijetu. Jeste li što kušali u Brodu, kakvi su ovogodišnji čvarke? Pa kušao sam ove neke koji su već pripremljeni i odlični su, a ovo evo što ja sad pravim, ovi će biti još bolji, zato naravno ih pravim ja, jel? Ovi će biti malo, vidite, ovo je recimo, ovo je takozvana tehnologija jednog klekatu, naučio Matija Ljubin. Kontra, nije lako, to je izuzetno zahtjevan posao, ima i akademija gdje se to može naučiti, vidite, malo ispadne tu i tamo, ali nije to tako strašno, malo se vidite i čizma, snimi ovo još malo kapnele masti, ali to pomaže prilikom impregnacije cipele. Ivana, ti moj skroz maknut. Jesu to kondicijske pripreme za... Draga gospođo, vjerujte mi, ovo je napornije od većine fizičkih poslova, od lopatanja po jarcima i jednacima. Ovo će biti, dakle, jedan zagorski čvarak koji ćemo malo jače stisnuti kada on sazrije za stiskanje, već kada se to bude istopilo dobro. Malo ćemo ga staviti u prešu i mrvicu jače pritisnuti da napravimo taj takozvani zagorski čips. Pa ispašće ga negdje otprilike tako 7,5 kila. To ćemo sve tu podijeliti. Prednost imaju ljudi koji imaju masnoću iznad 15 i ljudi sa visokim rizikom od kardiovaskularnih bolesti, znači oni će imati prednost pri podjeli čvaraka. Ovi mršavi njima nećemo ni davati, to je jednostavno šteta ovim mršavima davati čvarke, koji će to vrati. Samo debeli preko 100 kg, on će jesti. Recite što kažete na to da proizvodi od svinjskog mesa nisu dobri za zdravlje? To nije istina. Treba jesti jako puno svinjetine i čvaraka i ostalih ovih prerađevina i seka
kulinuli i ostale kulinule rodbine. Da to, ako ništa drugo, tako ćemo se svi crkniti jednog dana, pa onda bolje crkniti sretan nego živčan. Vidite ove vegetarijance, to je sve živčan. To nema jednog veselog. Kad ste vidjeli vegetarijance da sjednu, nažderu se brokule pa udriju tamburaše? To nema. Jedino ako budu jeli ovo što Špiček priprema vegetarijanstvo. Ne vjerujem, gospođo, mislim da se i gospodin Tomislav Špiček malo sprdači sa svime time, jer njegovo tijelo govori o tome. Nije, braco, od blitva toliki sigurno. Za kraj, vjerujem da želite ovom festivalu da nastavi, da drugi godinu u godinu i Zagrebčani, cijela Hrvatska prolašna. Apsolutno pozivam ovim putem sve građane samostalne, suverene Hrvatske da prepoznaju kvalitetu ovog festivala i da dođete iz svih krajeva naše domovine. Zašto ne bi došli i Dalmatinci, Ličani, oni što vole, Istrijani, pa i Zagorci i Međimurci bi se sasvim lijepo tu pronašli i snašli. Pozivam naravno i žitelje i svih ostalih država, mi smo sada na koncu konca jedna europska zemlja, pa pozivam i sve from Europe to come to Slavonian ship, ili ti ga Slavonski brod, to taste čvarak and slanina. Kao što i sami znate, jedna hrvatska riječ, ja ti znaš to malo, a? Koja je jedna hrvatska riječ u kojoj su dva slova N jedno za drugo? Slan, viš da znaš, pa ti si educirana, ja. Ovo sad već polagano postaje prvo naporno. Srećom, naravno, srećom da sam krepan sa totalno ruku postavljena, ja sam puno bolji u žderanju nego u miješanju. Aj ti mato, malo manje. Čvarke, malo nam kompariraj, ne moraš hvaliti ove zato što si to sad. Evo, stvarno nemamo, čvarci se ne rade samo u Slavoniji, naravno. Apsolutno, probao sam čvarke po cijeloj Hrvatskoj, slavonski čvarak izvanredan, mrvicu premalo stisnut. Onda idemo dalje prema zapadu, međimurski, zagorski čvarak, primorski čvarak stisnut do kraja, ubijena mu je duša, više ide kao čips. Kad krećemo opet prema dole Gospić, dakle Gorski kotar, Lika, čvarak, opet mekan, malo više masti. Do Dalmacije gdje isto tako postoji kultura čvaraka, gdje su čvarci ponovno negdje malo jače stisnuti, recimo okolica Zadra, Šibenik i tako jače stisnuti. Dubrovnik još nema čvarka, ali to ćemo brzo riješiti. I to sa jednim lemenim pestom od bučinih sjemenaka, bučinog ulja, malo češnjaka. Ok, za sad ćemo stati na tome. Gospodin Kožić, kako ide vaš svinjokoljski doručak? Gotovo je nam. Spreman za posluživanje? Spreman. Kako se on poslužuje? Dakle, tanjur, plitki, duboki, okružen žgancima. Tanjiru je okruženo poslužen sa žgancima. Ok, dakle, slavonski lonac isto spreman. Evo me ovdje kod Dalibora. Dalibore, u kojoj si ti fazi? Gotovo je sve. Gotovo je sve. Posebno zanimljivo, dakle, ovo je ono o čemu si nam pričao. To je, dakle, bundava sa kozim sirom i dodatkom slanine i pestom od buče. Odlično, sve je spremno za posluživanje, tu i tvoj namazan češnjaka, tako? Čvaraka, oprosti, da tamo je češnjaka, malo se pomiješao, Dalibore, hvala. I naš četvrti natjecatelj, gospodin Ivica, vi ste isto spremni, Ivica? Tako. Ok, da još jednom ponovimo, ovo su pileća jetrica u košuljici od slanine, poslužena sa žgancima i ovo je namaz od kosane slanine. Evo da vidimo, tu je gospodin Špiček, gospodin Večerić je ovdje, lijepi pozdrav. Gospodine Večerić, koji će od naših natjecatelja prvi donijeti? Ivica. Ivice, izvolite, nemojte zaboraviti, naravno, osim okusa, osim mirisa, ocjenjivat će se izgled i prezentacija jela. Gospodin Špiček je ovdje s nama isto kao član komisije. Kako vam se ovako vizualno za sada čini konkurencija? Nisam ja za ovo jelo, ja sam za vegetarijance, Rene i Slavec. Da meni poslije donesu. Idemo mi do našeg Slavka, do predsjednika našeg ocjenjivačkog suda, Adventa Djevačice. Fotoaparati rade, slikajte slobodno, drage moje dame, poštovana gospodo, vjerujte mi. Ovako, u ocjenjivanju je imamo 40 bodova, originalnost tijela nosi 10 bodova, okus tijela 9, izgled tijela 8, a uspješna prezentacija 5 i znanje i šarm natjecatelja
8 bodova. Sad ćemo mi upravo gospodinu Ivicu pita da on nama upiše broj i to ćemo ocjenjivati. Može. Ne moraš, ti nam moraš reći kaj si napravio, ne? Naš prvi natjecatelj, gospodin Ivica Dragoja, ako se ne varam, šef kuhinje hotela Art Slavonski Brod. Izvolite ovdje do našega šefa. Gospodine Slavko, koji je prvi zadatak za našeg Ivicu? Da čujemo što nas je pripremio, da nam opiše i kako je pripremao i koje su bile tajne i finese u toj pripremi. Ivice, izvolite. Znači ovdje imamo osnovnu slaninu koju smo skuhali lagano 15 do 20 minuta u dodatak češnjaka crvenog luka. Ohladili smo je poslali, dodali smo bučine sjemenke, sol, paprika. Znači to smo složili na zapečeni kruh i dekoracija je bio poriluk i malo kozjeg sira. Odlično, to je predjelo. Mi si rekao od pitanje. Izvolite. Gospodin Ivica, da li bi dali ime vašem jelu? Pa to već ima ime, ostala slanina. A fantazijsko posjetite svoje supruzi, ljubavnici, nekom tako. Joj. Dečko. 21. stoljeće, to je sve normalno. Kako za koga? Dobro, znači Ivica je ostao pri odluci da se ovo zove kosana slanina kao predjelo. Evo, članovi našeg ocjenjivačkog suda upravo kušaju. Gospodin Špiček. Prene. Gospodin Dreve. Ne jedem dok radi. Vjera. Vjera mi brani. Vjera mi je žena. Recite nam dalje, Ivica. Drugo jelo je pileća jetnica, omotana u slaninu, paleta sa bučenim sjemenkama i čipsama slanine. Jedan. I 500. I 500 bučenih sjemenki i osinke. Koliko sjemenki? 500. 500 sjemenki. Gospodin Špiček, kako se vama čini? Jako zanimljivo. Jetrica su pileća. Je jako zanimljivo, a vidjet ćemo dalje. Neke stavke ću ostaviti prazne. Dobro, Slavko? Kako prazne, popuni sve. Evo, ja sam doznao da naš Dalibor čak i proizvodi češnjak. I to mi je drago. Nadam se da ćemo ga konzumirati u Jelinu. Što će se osjetiti cijeli dan na području županije. Aj dalje. Evo da vidimo, eto upravo je u tijeku je kušanje ovog tvojeg, ajmo ga tako nazvati, prvog dijela cijele ove jedne prezentacije. A što je ovo za neka ovo narezano? Poriluk. Znači, ipak se povrće može sljubiti sa slaninom i čvarcima, ali samo kao vizualni dodatak. Ne treba pretjerivati. Evo, dečki su sada polagano na juhici. Kako si spremio juhu od kestena? Evo, siguran sam da ima ovdje žena koje su čule što si spomenuo. Kako se pravi juha od kestena? To je to. Može maslinovo, može bučino, može suncokretovo, može motorno, nije bitno, ne? Motorno. Dobro. Odlično, da čujem, gospodin Večerić. Ne, dopada mi se, rekao sam već prije kombinacije, juha od kestena je izvrsna, jer malo ko danas više priprema juhu od kestena, a sad je baš bila puna sezona i jelo se interesantna kombinacija, lijepo serviranost, tako vidite. Gospodin Ivan Kožić, dakle još jednom da kažemo, radite u školi, educirate mlade ljude. Kakvi su vam trenutno vaši učenici? Imali tu talenta, imali dakle budućnosti za kulinarstvo na ovim krajevima? Ima i talenta, pogotovo u budućnosti za kuhare i na našem moru. Što je interesantno, najviše Slavonaca ima na moru. Je, Adam, hvala vam, moramo i malo popraviti genetski materijal. Nisu za rad, Slavonci vole rad. Bačena je rukavica, ali ostavimo sada naše regionalizme. Malo nam je počeo puštati krov. Evo ga, gospodin Kožić, jedna mala prezentacija za naš živi, molim vas. Evo je slavonski lonac, neka kombinacija uz ovako doba svinjokolja, ne znam, kad je malo treba jača hrana. I dole svinjokolski doručak, isto vezano uz ovu manifestaciju, čvarci, salmona i tako dalje. Super. Da li ti spadaš u svinjsku ili ne svinjsku Hrvatsku?
Mislim da bi taj izbor svakom Hrvatu bio vrlo jednostavan. Gospodin Elvis Čuturović je ovdje sa nama i jedna za sada vizualno izuzetno dojmljiva prezentacija. Elvise, dobar ti dan. Elvise, izvoli, tvojih 5 minuta. Pa ja nisam htio komplicirati, napravio sam zapredio pole krompira sa slaninom, stvarno jednostavno sa vrhnjem, a da bavim ovo kukance i somu motam u slaninu i sa preljevom pesta kućnih koša. I to je to u biti. Jednostavnost nije oznaka skromnosti, sve jednostavnost, jedan visok civilizacijski doseg i odmah mi se svidjelo sve, odmah sam dao jednu maksimalnu oče, pa smijem preuranjeno reći. Odlično, evo gospodin Večerić kuša, degustira, naš dragi prijatelj gospodin Špiček isto tako, izvolite. Evo, naš žiri je pod popriličnim dojmom ovog jela, izgledaju vidno impresionirani. Gospodin Špiček, vaše trenutni doživljaj. Onako kako je kolega rekao, jednostavno i dobro napravljeno, probali smo špek, vrhnje, pole, klasika, a sve dobro napravljeno. Sad ćemo probati ribu. Evo, izvolite, dakle, ovo je jedan savski som, ako se ne varam, jel? Lijepi pozdrav, gospodine Kosor. Kao poveznica grada Zagreba i Slavonskog Broda, evo i danas je ovdje jedna skupina Zagrebčana koja je stigla i vi ste ovdje sa nama. Očigledno Slavonski Brod i Zagreb jako dobro dišu zajedno. Dišu dobro zajedno, a idući godina će još puno više. Kažu da ima oko 200 Zagrebčana, a idući godine ćemo bar 1000 i pitanje je kako ćemo red ovdje uvijek od Zagrebčana. Siguran sam da je tako, morat ćemo malo proširiti ovu dvoranu i tako. Kako se vama osobno sviđa festival slanine i čvaraka? Jeste ljubitelj? Mislim, moram priznati, vi imate zabrinjavajuću kvalitetnu liniju. Nisam siguran da baš previše koristite te specijalitete. A kad se uzme da imam 107 kila, nije to tako malo, ima puno čvaraka. Dobro, imam ja 107 kila. Onda smo isti. Samo sam ja jednostavno mrvicu prenizak za tu kilažu. 4 ekipe su bile, ali pohvaliti svakako i djecu iz srednje vodske škole, iz Slavonskog Broda, koji su, evo, još uvijek se muče sa čvarcima, i svima onima koji su pomogli pripremiti te čvarke. Dečki i cure su se iskazali nevjerovatno i u pripremu ovih, kad sam prije spomenuo, rezbarija od svježeg povrća i voća, a ovi kuvari, kak smo i očekivali, znači mi kad ocjenjujemo ne smijemo komentirati između sebe, to su neka pravila u ocjenjivanju. Znači da je razlika možda, evo, samo ste vidjeli bod 2 i to je točno tako. 4. mjesto onda sa 96 bodova je Ivica. Gospodin Ivica, koji je bio na startnoj poziciji broj 1, osvojio je 4. mjesto sa 96 bodova, ali ja imam privilegiju, dragi ljudi, vidjeti ovaj zapisnik, stvarno su razlike minimalne, bod do 2. 3. mjesto gospodin Kožić, 98 bodova. 98 bodova, pljesak i za gospodina Kožića i za našeg Ivicu 4. 3. mjesto. Sad smo već u ovom uzbudljivom dijelu, dolazimo do srebrne i zlatne medalje. Srebrna medalja, 99 bodova Elvis. Gospodin Elvis, evo ga tu je. I prvo mjesto sa 2-3 boda razlike Dalibor, čestitamo. Gospodin Dalibor Žalac i njegov legendarni koloplet sjajnih jela. 4. mjesto gospodin Ivica Dragoja, zamolio bi Ivicu da nam dođe ovdje. Samo onda čestitke, molim lijepo. Ivice, za sada nemamo ništa, ali kad se vidimo na šanku ja ti platim gemišt, može? Mogu ja vama platiti gemišt? Da pa će, bit će to jedna izvanredno ugodna robna razmjena. Na 3. mjestu sa 98 osvojenih bodova je gospodin Ivan Kožić, profesor iz ugostiteljske škole. Pljesak za gospodina Kožića. Ovo je brončani na prvom festivalu slanine i čvaraka u Slavonskom Brodu. Zanimljivo, sljedeće godine vjerujem da će biti još i bolje. Hvala Ivanu. Sa 99 bodova, 2. mjesto Veliki pehar i naravno poklon paketi Slavonskog Broda i Atlantis Trevela za gospodina Elvisa. Evo nam našega Elvisa Čuturovića.
pehar srebrnoga sjaja i naravno jedno foto opportunity, jedno slikanje da imamo što staviti na Facebook i Twitter. To je sad jako moderno. I naravno 103 boda, čovjek koji je, možemo slobodno reći, malo pa i pomeo konkurenciju, osvaja pehar pobjednika kulinarskog natjecanja na prvom festivalu slanine i čvaraka Slavonski Brod 2013. sa 103 osvojena boda, Dalibor Žalac. Ja sam znala da... Evo i predstavnica Atlantisa je tu, predstavnici medija. Dalibore, pred tobom je težak i odgovoran zadatak doći ponovno sljedeće godine i braniti zlato. Imaš li već sada u glavi kakvu ideju što će se kuhati na godinu? Otprilike. Nećemo saznati ništa, a? Konkurencija će mu to izbiti iz glave, kako su i sami rekli. Hvala lijepo. Gospodine Kosor, vi niste stigli još niti probati ništa, jel da? Nisam, ali sad ću. To je jako bremenita situacija. Sad ćemo i sve od prvoga. Ja vas lijepo molim da krenemo od prvoga do četvrtoga. Gospodine Duspara, niti vi niste stigli ništa povesti, jel tako? Nisam imao sa goste ovdje, ali evo sad je dobra prilika da se i provjeri ovaj rezultat. Super, hvala vam lijepo, hvala gospodinu Duspari, gospodinu Kosaru i našem Daliboru pobjedniku. Tatarski. Gospodin Rene Bakalović, da vidimo šta radi. Evo ga. Majstor kuhinje. Ja ovdje na jedno mjesto. Iću ja sam. Ajde.
Ajde tu oni to odrade, a mi idemo nazdraviti svoje mjesto. I slušaj kako čovjek nije samo. Gle ovo je.